Mali ste ili srednji poduzetnik i niste sigurni kako uskladiti poslovanje s propisima o zaštiti podataka? Osjećate se preopterećeno? Nemojte, pomoć je nadohvat ruke. Način upotrebe i pohrane osobnih podataka značajno se promijenio u posljednjih nekoliko godina. Opća uredba o zaštiti podataka omogućava ljudima veću kontrolu nad njihovim osobnim podacima i uređuje način na koji svako poduzeće i organizacija moraju postupati s podacima potrošača i zaposlenika. Dobro upravljanje podacima nije samo važno za vašu poslovnu reputaciju, već postoje i kazne za nepoštivanje propisa. U okviru projekta ARC, sufinanciranog iz programa Europske unije, Prava, jednakost i građanstvo, osmislili smo web stranicu i razne aktivnosti kako bismo pomogli malim poduzetnicima u usklađivanju s GDPR-om. GDPR je došao s namjerom da ostane. Posjetite nas i saznajte više na arcrecproject.eu.